Sve su to hipotetska pitanja. Pa uvijek su to hipotetska pitanja. Dakle, predizborni program je odgovor na hipotetska pitanja. Ja ne bih spuštao to na tu razinu, ja kažem, u ovoj fazi, uoči izbora. Ono što mi želimo, što je primarni cilj, pokazati građanima Hrvatske da u ovoj zemlji postoje ljudi koji respektiraju, koji poštuju građane ove zemlje, koji računaju na koaliciju sa ljudima, pametnim, mislećim, poštenim, odgovornim ljudima u ovoj zemlji. Ima ih. Kojima su zatvorena vrata u jednom klijentelističkom prisvajanju zapravo države i njezinih institucija. Mi hoćemo otvoriti prostor za te ljude, ne za partijske aparatčike i poslušnike. Ako to ljudi prepoznaju, naši glasači, ako mi budemo dovoljno uvjerljivi i dobijemo mandate, odlično. Ako se to ne desi, mi ćemo učiniti sve da nas se prepozna. Ako se to ne desi, odgovornost što se nas tiče neće biti na nama. Da li s kime ćemo mi? Pa sa svima onima koji prihvaćaju ova načela. 30 godina upravljanja Hrvatskom je pokazalo da HDZ, nažalost, to ne može napraviti. Ne može napraviti jer je sazdan, utemeljen na klijentelizmu. Nažalost, pratio sam, jer sam i bio dugogodišnji član SDP-a, pratio sam potonuće i te stranke u ono što se zove kartel. Vi koji ste završili političke nauke, znate o čemu se radi. U kartelizaciji, u klijentelizmu. Vrijeme je da Hrvatska počne razmišljati na jedan drugačiji način i da se politički diskurs u ovoj zemlji promijeni na potpuno drugi način. Svi koji su spremni u tome sudjelovati, a govorim, postoje brojni pojedinci, ljudi koji su isključeni, kojima nije data prilika, su naši partneri i s njima želimo takvu viziju graditi. U ovim izborima, s nekim sljedećim i svakim drugim.